čelika, ognja i smrti, gdje paklena sila svoj zadnji ples vrti, stoji grad, stoji grad. Poštovani slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija, svima lijep pozdrav. 18. je datum, mjesec je studeni. Taj datum neupitno podsjeća na Vukovar. Stradanje koje je rijetko zabilježeno u novovjekoj Europi. Danas mnogi u Vukovaru odaju slavu, počast, zahvalnost i molitvu svim onima koji su se junački i herojski borili za opstojnost toga grada. I mi ćemo zato u ovoj emisiji, jer sve drugo bilo bi promašeno, govoriti o herojstvu, o ljudima koji su založili svoje živote za slobodu, za dobrotu, za obranu dostojanstva čovjeka. U emisiji ćemo naime čuti razgovor koji smo već imali u našem programu, ali se dobro prisjetiti. Naime, tada smo ugostili gospodina Srećka Karića, vrlo zanimljivog hrvatskog branitelja. Pa ostanite uz nas i poslušajmo što smo tada razgovarali i kakav smo zapravo tijek imali i što smo htjeli poručiti. Ova emisija je tada izazvala brojne pozitivne reakcije. Zato i želimo na današnji dan, na dan spomena na Vukovar, emitirati ovu emisiju za sve nas da nikada ne zaboravimo. Naš gost bit će Srećko Karić, hrvatski branitelj, ranjavan, progonjen, ali danas hoda po crkvama, župama, hrvatskim katoličkim misijama i uz potporu biskupija i župa želi donositi istinu o ratu. Ne da iznova otvaramo rane, nego da one zacijeljuju, da praštamo. Ova emisija uistinu će puno toga ponuditi. Naime, u Hrvatskoj postoji jedna akcija Put vjere i nade, a to je jedinstveni hrvatski domoljubno-vjernički projekt čiji je nositelj Vilim Karlović, hrvatski časnik i ratni vojni zapovjednik, hrvatski branitelj koji je prošao sva hrvatska ratišta od Dubrovnika do Vukovara. Taj dobitnik visokih državnih odlikovanja i priznanja, autor je čitanje knjige Preživio sa Vukovar i Ovčaru. I on je jedan od sedmorice osoba koji je preživio stravično stradanje na Ovčari. Susreo je i one koji su ga mučili u logoru, zagrlio je svoga neprijatelja. Sličnu priču ima i Srećko Karić, koji je naš gost i koji će često tijekom emisije govoriti i u Vilimovo ime. A čućemo što se kasnije dogodilo i s Vilimom, kakva nesreća i kakva tuga. Dragi slušatelji, u ovoj emisiji čućemo kako zapravo praštati, kako širiti nadu onda kad mislimo da je očaj, kako danas obnoviti svoju domovinu, kako se duhovno izliječiti, kako zagovarati oprost onda kada se zatvaraju vrata. Govorit će se i o teorijama zavjera, izdaja, puno toga što se danas zaokrenulo naopačke. Ostanite uz nas, jer vjerujem da će sigurno ovaj razgovor kojeg smo za vas snimili sa Srećkom Karićem biti vam i koristan i ugodan. Neka on bude ujedno i hvala svim braniteljima koji nisu zaboravljeni. Oni su naš ponos i uistinu traže naš respekt i poštovanje. Ostanite uz nas i vidite što smo zabilježili u ovom ugodnom i korisnom razgovoru. Srećko, prije svega, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je. Tko je to Srećko Karić? Što mogu naši slušatelji znati, ono najosnovnije o vama, o vašem životu? Ja sam inače rodom iz Našica, otišao sam s 18 godina u
to je 18 godina, 1991. u prosincu sam napunio 18 godina i odmah sam otišao u prvu gardijsku brigadu Tigrove i prošao sam ju od Vukovara do Cavtata, nositelj sam 5 državnih odlikovanja i 95. sredinom 9. mjeseca ranjen sam u akciji UNA 95. s obzirom da sam bio jedini od saniteta na 150 ljudi u satni, koji je eto zbrinuo preko 20 poginulih i 40 i nešto ranjenih. Tako da eto, to je ukratko jedan moj ratni put o kojemu uvijek kažem rado čak i govorim, jer to je jedna svjetla točka i jedan ponos koji danas nosim i bez obzira na sve moje patnje i 3 puta sam ranjavan, teško i jedva sam preživio, liječio sam se gotovo preko 3 godine, što invalidskih kolica, toplica, 12 operacija, ali dosta sam radio na sebi, na svome tijelu, a isto tako i, kako bih rekao, uvijek postoji samo dobro i zlo, ja sam odabrao dobro, a to je crkva i znam da je to duhovna obnova, na meni se pokazuje i da bi to trebao raditi svaki branitelj. Danas sam ovdje. Da, kako je bilo vaše djetinjstvo? Što ste radili do početka Domovinskog rata? Inače, svi mi uvijek kažu, jesi Slavonac, pa zapravo nisam, ja sam Ličan, s obzirom da su... Da, pitam vas zbog korijena, jeste da, govorili nešto da imate... Je. Moja majka je porijeklom iz Brinja, otac iz Perušića, no međutim, djetinstvo mi je bilo eto vezano za Našice. Nažalost, odrasao sam bez oca i moja majka je imala velikih problema, tako da sam odrasao sa bakom i djedom. Baka mi je usadila eto tu vjeru od malih nogu. I sve do svoje 18. godine išao sam u srednju školu, ugostiteljsku za konobara, kuhara, ništa sad nešto posebno što se tiče školovanja, ali čim je počeo rat s 18 godina, eto kažem 91. otišao sam odmah u prvu gardijsku brigadu Tigrove. Kad sam došao tamo, pitali su me ili imaš odsluženi vojni rok, rekao sam da imam, naravno da ga nisam imao, tako da poslije nakon nekoliko terena su me pitali pa di je to taj tvoj papir, ja sam jednostavno rekao pa nisam ga ni imao, sad je već bilo gotovo. Eto, to je moj to je danas gotovo onako iluzorno i neshvatljivo da jedan mladić koji ne mora, dapače ima sva prava da ostane doma, javlja se i želi braniti domovinu. Kako je to nekako divno čuti, a u današnjoj perspektivi izgleda kao naivno. Pa je, istina. Ja svaki puta dok se šećem ulicom gledam 18-godišnjake i gledam sebe, ja inače nisam niti visok ni nešto krupne građe, i čak imam to jedno, kako kaže moja majka, baby lice. Pa mi onda utoliko bilo čudno, mislim si, što mi je bilo u onome trenutku u glavi, otkud mi tolika snaga, jer vidim današnju tu djecu i ne bih htio nijednom tom djetetu pružiti ono što sam ja proživio. No međutim, mislim da je kod mene upravo taj nedostatak oca i to moje teže djetinjstvo, da je prouzročilo to da sam morao brže odrasti, brže se snaći, pa i onda vjerojatno i taj mozak drugačije percipira tu jednu stvarnost i puno postajete zreliji i ozbiljniji, jer već sa 15 godina sam odvojeno živio, brinuo sam za sebe, kuhao, radio, išao u školu, tako da i možda tih mojih, kad sam napunio 18 godina, vjerojatno izgleda kao nekome 28 i već sam imao tu svijest da kad se nešto počelo događati kod nas, da sam imao potrebu, neću sad reći biti veliki Hrvat, jer nisam možda u to vrijeme ni imao to toliko razvijeno, nego jednostavno sam shvatio da postoji određena ugroza za mene, za moju okolinu, za moju zajednicu. Imao sam potrebu reagirati na način na koji sam tada smatrao najviše vrijednim. I kakvi su bili prvi dojmovi vašeg dolaska u postrojbu? Jeste li na početku ostali dalje sa tim zanosom? Jeste li kazali sebi, evo ipak sam učinio dobru stvar kao mladić kojega to ne obvezuju godine, došao sam uzeti pušku, staviti doslovno glavu na kocku za svoju domovinu, za slobodu hrvatskog naroda. Na što ste vi tada mislili? Kakvi su vas motivi sve ukupno vodili? Pa moram priznati ovako, s obzirom da sam bio jako živo dijete i već kao mali sam se bavio borilačkim vještinama, znači postojala je ta jedna snaga u meni, snaga jednog ratnika. Kada sam otišao u postrojbu i odmah nakon kratke obuke, otišao sam na prvi teren, to je Ivanovac, bivši Jovanovac, Paulin dvor, kada je padao u to vrijeme, shvatio sam da zapravo mi je jednostavno mjesto tamo. Znate, možete prepoznati nekad gdje vam je uloga. Neki se ne snađu, bili su ljudi koji su stari, bili od mene, meni su se čak i na trenutak smijali i rekli su ajme što ovo dijete radi ovdje, koga će ovaj braniti. No međutim, kada smo se našli na prvoj liniji, nisam imao potrebu za dokazivanjem, jednostavno je to ležalo u meni da sam odrađivao te zadatke stvarno na visini i da su se i ti stariji čak posramili.
To je jednostavno mi dalo snagu, a i shvatio sam ono što možda nisam imao u životu, uvijek se vraćam na svoje djetinjstvo, kada nemate majku i oca koji vam u tjelove one prave vrijednosti i nekakav red, evo krenimo od nedjeljnog ručka ili bilo što drugdje, možda sam to izgubio tokom vremena, pa mi je taj jedan ustroj čak i trebao tokom vojske, jer tu se ipak zna jedna disciplina i moram priznati da je mene zapravo vojska odgojila i da je to način da bih možda čak i zastranio, ali znate, kad ste mladi, kad ste na ulici, kad nemate oca i majku, vrlo je lako otići u nekakav kriminal, pitanje sa dubine. Tako da ta vojska je za mene bilo nešto posebno i znao sam da sam zapravo došao kući tamo gdje mi je bilo mjesto. Vi ste se usudili sada biti putujući svjedok, da tako kažem. Premda mnogi branitelji nerado pričaju o svojim traumama, teškoćama, nije to zgodno. Ja razumijem te branitelje, jer uvijek se iznova moramo vraćati i proživljavati tu bol, nemine događaje, pogibiju prijatelja. Kad ste se vi odlučili zajedno sa ostalim braniteljima, prijateljima, možete ih navesti tko je zajedno s vama, da kažete, mi moramo ići Hrvatskom, Bosnom i Hercegovinom, Europom, kontinentima, svjedočiti što se zapravo zbivalo i tako iznijeti pravu istinu. Kad su počeli ti vaši nastupi? Pa evo ovako, s obzirom da sam ja kroz vojsku, kroz prvu gardijsku brigade Tigrove, bio sam pješadinac i ubrzo kada sam vidio da postoji mogućnosti školovanja, odnosno doškolovavanja, upisao sam višu medicinsku, zapravo htio sam postati liječnik, no međutim nisam stigao jer sam ranjen. Tako da sam završio višu medicinsku kroz sve te akcije i stradavanja. Dosta sam dolazio do ljudi koji su već bili izranjavani i imao sam dodir sa, ajmo reći u tom trenutku sad sa ovog medicinskog gledišta, sa pacijentima koji su govorili o tim svojim traumama, pa sam stekao jedno iskustvo kako treba se prema traumama ophoditi i kako treba nastupati. Naravno da svi te traume volimo spremiti pod tepih i da nerado govorimo o njima, jer zapravo svaka trauma je iskazivanje naše slabosti. Ako ne znamo iz tog posttraumatskog stresa pretvoriti ga u posttraumatski uspjeh, onda nerado govorimo o njemu. No međutim, kada gledamo i terapijski kroz čitavu tu priču, sad sam spomenuo taj posttraumatski uspjeh, treba pronaći određeni termin u određenome vremenu kada o tome treba govoriti, jer na taj način je zapravo i samo izlječenje. Ja nisam govorio o svim svojim stradavanjima, isto tako kao ni Vilim Karlović, koji je autor knjige Preživio sam Vukovar i Ovčaru. Ja sam suautor te knjige koji je ukoričio tu knjigu i radio jedno istraživanje. Tek kada je Vilim, koji je prošao, sad teško je govoriti o patnjama kome je više, uvijek svakome je njegova patnja najveća i uvijek mu je Bog dao onoliko koliko može izdržati. No međutim, sa mog stajališta mislim da je upravo moj prijatelj i suborac Vilim prošao puno teže nego ja, i kada je on napisao knjigu, odnosno jedan dio knjige, kada sam ja to pročitao i počeo slagati taj tekst da se to stvarno pretvori u knjigu, tada se u meni razvio taj dio da bih ja trebao pričati svoju priču. Nakon što je i knjiga izašla, mi smo krenuli sa promocijom knjige, no shvatili smo da nije sad knjiga bi, da je ona samo jedna baza, a da iza toga svega zapravo treba svaki od nas reći što smo proživjeli, ali da to postavimo na jednu duhovnu dimenziju, da se izdignemo iz prozivanja, iz muke i da zapravo pokažemo da iza te muke postoji jedan taj posttraumatski uspjeh, da možemo prenijeti neku važnu poruku drugima. Da, zapravo to je vrlo važno da svatko iznese svoju priču, jer čini mi se da često živimo od tuđih priča, a svoja svjedočanstva kao da skrivamo, kao da ih se nekako nekada i stidimo, jer došlo je nekada i ozračije, više nije tako herojstvo proći to što ste vi prošli. Nažalost, svjedočimo i toj stvarnosti koja je apsurdna. Jasno, jasno. Nije vama zgodno? Pa, ja upravo kažem, čudni su ti Božji putevi. Kad god mislite da nešto nema smisla, tada se dogodi totalni jedan preobrat. I mislim da i Vilim i ja i sa ovim izdavanjem knjige smo došli u najnezgodniji trenutak, kada je totalno obezvrijeđen Domovinski rat, kad je totalno obezvrijeđivanje žrtve i civila i općenito ono što smo mi sve skupa dali kao narod za stvaranje ove države. I sada mi pričamo ponovno nešto o Domovinskom ratu i puno, kada smo i krenuli sa promocijom knjige, koja je dosta, mogu reći, bila štura,
Ljudi su rekli, a dosta više i tog Domovinskog rata, puna nam je kapa tih trauma, imamo borbe kod kuće, imamo borbe na poslu i borbe su svugdje, pa zašto sada je o tome govoriti? No, međutim, kada smo eto otvorili usta i kada smo to postavili, upravo kažem, na duhovnu dimenziju, svi su čekali, sada će ovdje dva branitelja koji su stvarno prošli puno, oni će jednostavno reći što su tu svoju traumu i mi ćemo svi izaći van kao da imamo klavir na glavi. No međutim, kada su čuli priču i kada su čuli to jedno svjedočanstvo u kojem postoji velika doza vjere, nade, oprosta i koja je jasna jedna poruka, onda su rekli, dečki, mislimo da je ovo jedna prava stvar o kojoj treba pričati i malo je ovakvi koji znaju, imaju, ja sad ne bih htio reći hvalite me usta moja, ali eto, dar govora. Da, vidimo i sada u našoj emisiji, evo, zapravo. Hvala vam, evo, ja o tome ne razmišljam, da. To ide samo iz mene. U tom trenutku da se prenese ta jedna poruka i nakon što smo pokrenuli, to je krenulo početkom ove godine, dolazi sve više branitelja koji kažu, pa možda bi ja ispričao svoju priču, pa ako ja nemam taj dar, probajte vi nešto napraviti s tim, pa možda će to biti na internetu kao jedno svjedočanstvo ili kratka priča od 30 stranica i da je više takvih, radi se samo o tome, pardon, što su odjednom i sami branitelji odlučili progovoriti o tome jer su vidjeli da postoji poruka iza. Srećko, želimo s vama porazgovarati o vašem ratnom putu. Recimo onako, gdje su počele ozbiljnije poteškoće vas kao vojnika? Kako je bilo na ratištu? Gdje ste bili i tako? Pa, s obzirom da sam bačen odmah u vatru, a eto, spomenuo sam taj Ivanovac, Paulin dvor i taj dio Oprisavce i pad Bosanskog Broda, znači kad je dignut most, bio sam znači prisutan, pazite, ipak kažem, imao sam 18 godina, nakon kratke obuke odmah sam bačen u najjaču akciju i mogu reći da mi je to bilo jedno otrežnjenje, jer svi smo uvijek govorili prije nego što smo krenuli, di su ti tenkovi, dio, igrali smo se malo i filmova, akcijskih filmova, mislio sam i da je to puno lakše, no međutim to otrežnjenje mi je dalo jednu dodatnu snagu. Tako da sam se odmah u startu pripremio na samom početku i teško mi je govoriti o akcijama koja je bila najteža, svaka je donosila svoju težinu u određenim situacijama, no međutim, kažem, eto, ipak bih mogao odvojiti UNU 95. Koja je, nažalost, naša jedna porazna akcija, trebala je biti uspješna akcija, gdje sam i ranjen i tu sam osjetio po prvi puta slabost svoga duha, da se nešto čudno događa, da je tolika prisutna zla da u ovom trenutku ja sam neću imati snage to izgurati i upravo ta moja slabost je dovela do toga da sam stradao, pa utoliko je i ta meni akcija. Gdje ste bili tada na bojištu, kako je to bilo? To je, dakle, akcija UNA 95. je bila 15.9. Naime, mi smo forsirali Rijeku, samo jedna satnija iz prve gardijske brigade Tigrova. Tu akciju je vodio jedan od zapovjednika, bio Vilin Karlović, ili autori knjige. Forsirali smo Rijeku iz dvora na Uni u Bosanski Novi i to je trebala biti 48-satna blic akcija u kojoj smo trebali doći do Banja Luke. No, međutim, akcija je nakon 48 sati prekinuta od strane Amerikanaca, jer jednostavno tu se pobunila politika sa svih strana i u tokom povlačenja. Mi do tada smo, velim, to je bila uspješna akcija, mi smo strahovito brzo napredovali, no međutim u 10 sati povlačenja stradalo je jako puno, kažem 20 i nešto mrtvih i 40 i nešto teško ranjenih u samo tih nekoliko sati i tu je bilo, mi smo ostali bez hrane i bez municije i znate, kad krenete u akciju postoji ta jedna snaga volje i duha, no međutim prilikom povlačenja, kada doslovno svakih 5 minuta padne jedan vaš suborac i prijatelj, osjetite da je tu jedan teški poraz i pitanje je da li ćemo se izvući. Eto, tako da to je stvarno bilo. Da ste vi ranjeni? Ranjen sam na jedan vrlo, vrlo težak i opasan način. Naime, ostalo nas je samo 24 tokom tog povlačenja. Po nas su dolazili borbeni čamci. To su dva borbena čamca. U svaki čamac stane po 12 ljudi. Ostala su dva teško ranjena i jedan smrtno stradali. Ja sam upao u zasjedu dok sam išao po njih. I tu sam iz rešetam, palo je nekoliko granata i tu sam teško ranjen, dobio sam 3 gelera u pluća, 2 metka u lijevu ruku, 2 gelera u glavu i 4 u nogu. Do mene se nije moglo doći nekih 5-6 sati i do isto ta 3 stradala. Vili mi je napravio jednu akciju,
u koje je ipak uspio nas izvući. Ja njemu mogu zahvaliti što sam danas ovdje među živima. I uspjeli smo se na kraju ipak izvući nas 20-ak, još je četvorica stradala u tom zadnjem povlačenju. I tako da, eto, ta akcija je završila tako da smo na kraju ipak pokupili sve svoje ljude. Ja sam među zadnjima izašao, Vilimu, eto, nad njim je sam dragi Bog, toliko toga je prošao, čovjek nije bio ni okržnjen, eto. Ali je, dao mu je Bog neku drugu ulogu. Tako da, završila je ta akcija, ja sam hitno prevežen u bolnicu u Zagreb i tamo sam se liječio gotovo 2 godine. Da. I kako je bilo? Još možda iz rata neke... se možete li izdvojiti detalje? Pa, što se tiče akcije Bljesak, akcije Oluja, oslobađanje Masleničkog mosta, sve su to bile vrlo snažne akcije u kojima jednostavno nije bilo ni trenutke poraza. Vrlo smo bili ponosni na to što radimo i ono što mi mladi dečki unutar te postrojbe nikada ni imali smo taj osjećaj, to je spontano došlo, maknuti zločin od same akcije i vrlo smo bili pažljivi prema tome. Isto tako maknuli smo i priču, pojam ustaštva ili bilo šta drugo, tako da smo sebe definitivno definirali kao branitelji koji su časni, jedni dečki koji to rade, i znali smo da imamo puno toga za ostaviti. Tako da te sve akcije koje su se događale bile su jako, jako čvrste i ne mogu reći da sam imao trenutak traume, no međutim mogu izdvojiti još jedan mali detalj, a to je da smo bili na Tulovim gredama, to je iznad Maslenice, gore gotovo 1,5 godina. Ono što nas je tamo ubijalo, to je bila ta tišina i minus 30 na straži gdje je bilo malih akcija u kojem su oni pokušavali osvojiti te čuke. Tako da zamislite sad kada ste cijelu noć na toj zimi uopće reagirati, prst vam je na obaraču, nemate više dobru percepciju u tome trenutku od promrzlošću kako ćete reagirati. I čak događa vam se to da se pomalo gubite u onome snijegu, u onoj bjelini neishranjeni, da možda nije vaš suborac, jer teško je tu prepoznati jer smo svi obučeni u bijelo. Tako da tu su bile, ali to je više jedna psihološka dimenzija u kojoj smo mi padali, tako da mogu reći da mi se tu javila neka trauma i to bih izdvojio kao nešto teže. A sam čin akcija koje su se odvijale, kažem, teško mi je baš izdvojiti jer sve su bile jako čvrste. Sigurno je svakom i njegova patnja, i to ste sami naglasili, teška, jer je doživljavamo subjektivno. I vi ste, evo, imali zbilja tešku patnju. S toliko željeza, ja uopće ne mogu vjerovati da tako sada dobro izgleda. Da, da. Dobro ste se oporavili. Je, jako. Odmah 2 godine sam gotovo bio u invalidskim kolicima. Bilo je pitanje hoću ikada hodati, što će biti sa rugom. Ozlijeđeni su mi živci, dan danas ne osjećam 2 živca na lijevoj ruci. No međutim, eto, opet uz Vilima koji je bio meni najbolji prijatelj i suborac u kojem, kažem, veliki duh, tako da me on dosta podizao kao i ja njega i uvijek smo bili sportaši od malih nogu i znali smo da tu čuči jedan temelj za zdravo tijelo, jer kako kaže i ona riječ, u zdravom tijelu zdrav duh, tako da trebalo je raditi na obje dimenzije i mislim da me ta povezanost i crkve i treniranja kojeg sam krenuo od poda nakon što sam se maknuo iz valijskih kolica, jednostavno sam radio vježbe, to se zove 8 Tibetanaca, i pa sam krenuo na malo na istezanje i slično, da bih se doveo opet ponovo na noge, da sam mogao i trčati i skakati, i to je bilo svakodnevno taj moj oporavak koji je trajao. Evo, danas sam završio, bio sam čak i u Kaliforniji, dobio sam i neke licence za najboljeg instruktora fitnessa, jer tamo sam se nalazio sa dečkima iz specijalnih postrojba u Amerike, isto tako i sa Marincima, koji su rekli da sam jedna nevjerojatna osoba, da sa toliko patnje i s toliko traume izranjavan da mogu zapravo njima parirati. Eto. Evo, spominjem često Vilima Karlovića. Ja vjerujem da ćemo naći i načina i vremena ugostiti i njega možda u našoj emisiji, ali vas želim upitati, ako vam nije nezgodno, da ukratko ispričate njegovu životnu priču, njegove patnje, njegov životni put. Da.
Često nam, mene i Vilima, dok smo bili mlađi, često su nas ljudi zamjenjivali, jer smo jednostavno preuzeli ulogu jedan drugog, čak i fizički smo dosta koliko slično. Koliko ste vi generacijski blizu? Vilim je 70. godište, ja sam 73. Osjetila se, kod Vilima se osjeća ta još jedna dodatna težina i karizma. Ja uvijek znam reći, postoje alfa mužjaci koji vuku one lokomotive. Ja nisam baš toliko bio snažan, on uvijek je. Ali eto, nas dva smo se zbližili, ja sam uvijek bio malo senzibilniji, a on eto malo čvršći, ali ta spona nas je pretvorila u jednu osobu koja je nastupala prema ljudima uvijek zajedno, tako da smo doslovno prolazili sve, pa i tako i nastanak ove knjige. A eto, ja mogu stvarno biti jedini čovjek koji može doslovno prenijeti Vilima, naravno mogu ga prekopirati. Vilim je inače otac šestorice sinova i vrlo je bitno kakav je domoljub, upravo sad kad vam navedem imena njegovih sinova, a to su Zvonimir, Krešimir, Branimir, Trpimir, Ratimir i Hrvatimir. Tako da, eto, puno govori o tome čovjeku. Nositelj je 7 državnih odlikovanja. Eto, prošao je Vukovar, Ovčaru, prošao je Vukovarsku kasarnu, Sremsku Mitrovicu i nakon toga sva ova ratišta tokom Domovinskog rata. Nije nikada ranjavano, međutim, eto, iako je mogao otići kao heroj odmah nakon što je razmijenjen nakon Sremske Mitrovice, čovjek se vratio u postrojbu i sve je to dalje nastavio, što je stvarno jedna izuzetna snaga i volja u njemu. Došao je do zapovjednika bojne i do čina bojnika, no međutim, kod smjene vlasti došlo je do toga da jednostavno nije mogao više napredovati s obzirom na neke zakone koji su se promijenili, a da je ostalo sve po starom, vjerojatno bi danas razgovarali sa generalom. Obučio je vojsku koja danas djeluje u Afganistanu, na Bliskom istoku, u mirovnim misijama. Puno je akcijskih stvari napisao koje se danas na taj način djelovanja se radi unutar Hrvatske vojske. Umirovljen je 2003. godine, upravo kažem, zbog te smjene vlasti. Nije mi ovdje namjera prozivati, jer to nije ni ta stvar, nije to ni u redu, niti je u duhu vjere. No međutim, eto, s obzirom da je taj napredak njegov stao, njega su zvali čak i Amerikanci da dođe kod njih, da predaje tamo. No međutim, on je ostao vjeran Hrvatskoj i nakon toga je otišao u mirovinu i tu smo on i ja otvorili građevinsku firmu koja je dosta dobro poslovala i to smo oko okolice Zadra djelovali. Imali smo 20 i nešto zaposlenih radnika. Vilim je opet naravno tu potezao veći dio posla. No međutim, 2007. kako je došla recesija, tako smo i mi upali u krizu. Trebalo je sve te plaće dati tim ljudima, trebalo je dovršiti sve te započete poslove i tako smo otišli kod njegovoga kuma koji nam je vjenčanoga kuma, koji mu je dao određenu svotu novaca, iako sam ja načelno bio protiv toga, jer njegov kum naime se bavio kamatarenjem, o kojem mi do tog vremena smo znali vrlo malo, ali s obzirom da smo imali dobro razrađen posao, to je bilo kao kratkoročno i eto, posudili smo čovjeka novce, no međutim on je tražio iznos koji nije bio dogovoren i to je nakon 2 godine nas je ucjenjivao, ulazio nam je u kuću, prijetio nam se da će nam oteti obitelj, da će nam pobiti našu obitelj. Jednostavno u jednoj prepirci 2008. godine, kada mu je taj njegov kum rekao, sutra ako ne doneseš novce, odaberi iz svog stada jedno janje za klanje. U tom trenutku jednostavno mu se smračilo i čovjek je s nekoliko hitaca oduzeo svome kumu život. To je jedna mrlja na čitavu ovu časnu priču njegovu, ali i moju, jer ja imam tu jedan osjećaj krivice što možda nisam bolje reagirao i bolje upozoravao na tu čitavu situaciju. I eto, Vilim se našao iza rešetaka od 2008. godine i danas čeka presudu, zapravo presuda je donešena usmeno, ali čeka se pismena presuda. I danas bi on bio ovdje s nama, jeli, u ovome razgovoru, no međutim on više ne može djelovati do nekih boljih vremena dok ta presuda ne bude donešena na koju može ići žalba. On još treba, ja to kažem, uvijek lajči odguliti 4,5 godine zatvora i nakon toga se pušta na slobodu. Ali s obzirom da je sutkinja rekla, učinili ste sve da do tog slučaja ne dođe, ali ne možemo poslati poruku javnosti da je u redu uzeti stvar u svoje ruke. Isto tako je rekla da nikada nije naišla na slučaj sa toliko olakotnih okolnosti, pa da bez obzira na presudu koja je stvarno, mogli bismo reći, odlična presuda,
da još postoji mogućnost tu i nekakvog i pomilovanja, smanjivanja kazne, ali treba ipak zakonu dati, ne treba ići u naučnu fantastiku. Realnost je tu, čovjek koji je oduzet život, za kojeg se mi danas molimo i opraštamo mu za sve što je učinio i na jedan način i brinemo se čak i za njegovu obitelj. To je ta priča, a u zatvoru Remetinec, odnosno u pritvoru Remetinec je Vilim zapravo kada je doživio pad na svoje životno dno, drugi pad nakon Ovčare, zapravo mu je došla su mu prisjećanja istog Vukovara, kao da mu je Bog rekao, pa Vilime, bilo je i gore, tamo si mogao izgubiti glavu, ovdje si, ipak izaći ćeš van, moći ćeš ostati sa svojom obitelji. I tu su mu se počela javljati sjećanja od tog Vukovara, oni detalji koje je spremio po tepih, koje je siguran da nikada ne bi izašle. I na taj način je počeo piskarati natuknice tih detalja koji se prisjećao i meni je slao te natuknice, a ja sam to polako slago i onda smo shvatili da je ta knjiga. Danas je, eto, Vilim je bio na slobodi, mi smo od početka ove godine do prije 10 dana zajedno djelovali, no međutim kako je došla presuda, on se morao vratiti nazad u pritvor i sada, eto, kažem, čekamo gdje će ga smjestiti, u zatvor gdje bi trebao ići na izdržavanje kazne. I u ovom trenutku meni je bitno da ja nastavljam ovaj projekt koji smo započeli, to je jedna mrlja na čitavu ovu priču, ali isto tako postoji, ne bi bilo ni ove knjige da se toga nije dogodilo, ali isto postoji jedno svjedočanstvo i jedan duh koji se javio čak njemu i u tome zatvoru. Naravno, nema opravdanja za čitav taj čin, ali kažem, eto, projekt je ovdje i on treba nastaviti. Da. Evo, dobro je da smo čuli tu priču. Vi ste svjedoci i osobno, vama pričaju branitelji, zatočenici logora. Da. Možete li onako kratko izdvojiti na što se na osobit način osvrću ti logoraši, zarobljenici? Koje vrste su to danas posljedica, trauma? O čemu najviše pričaju da im je bilo najteže, najstresnije u trenucima tih teških mučenja u logorima? Pa dok smo, dakle ovako, kad je Vilim napisao svoje svjedočanstvo u knjizi, bilo je potrebno napraviti jednu opsežnu istragu od gotovo 2 godine u kojoj sam ja sudjelovao, naravno i Vilim koliko je mogao jer je on i pušten s vremenom iz pritvora. Odlazili smo u Vukovar, razgovarali smo sa ljudima koji se spominju u knjizi, znači Vilim je jedan od šestorice koji je preživio Ovčaru, ali s tim ljudima nismo bili u kontaktu, no međutim na Velepromet je još jedno stratište u kojem je bio veliki broj ljudi do kojih smo mi došli, koji su posvjedočili što se dogodilo. Isto tako došli smo i do 20 obitelji, hrvatskih obitelji koje su se našle zatočene nakon pada Vukovara. Te obitelji, njihovi muževi su ubijeni pred tim ženama, te žene su silovane, također i njihova djeca su ubijena. Sve te traume i također su i te žene i zarobljene poslije. Ono što je najbitnije, kao trauma se uvijek govori, nisu bile te batine toliko, nego je to ponižavanje na najniži mogući način, da zapravo i pas sa ulice ima više prava nego što ima jedan čovjek. I jednostavno kada se nađe, čovjek shvati da je u čistome zlu. I tu pronaći vjeru je onda izuzetno teško, a onaj koji ju pronađe je strahovito snažan. Svi koji govore o tim traumama nerado govore, ali ono što je pouka toga svega je da ljudi koji su najviše stradali, upravo ovi spomenuti, su pronašli vjeru, pronašli su Boga, imali su krunicu u sebe i dok smo razgovarali sa njima, oni govore o molitvi, govore o oprostu. To je ono što je strahovito jedna jaka poruka, bez obzira na svu traumu koju su proživjeli. To je mene toliko nadahnulo dok sam to istraživao, da je knjiga upravo zbog tih ljudi, ne zbog samog Vilimovog svjedočanstva, on je dao tu duhovnu dimenziju, ali ti još ljudi koji su prošli sva ta stradavanja, da su i oni smogli snage oprostiti, bez obzira koliko su bili poniženi. To je ona nešto što je jedna veličina. Kasnije ćemo naravno spominjati način oprosta, kako oprostiti, kako ljudima doturiti u srce tu odluku, ali prije toga želim vas pitati kako se vi osjećate kao branitelj, onda u vama naravno pitam i druge branitelje, kada se nekada iznose teorije o dogovorenom ratu, o padu Vukovara, kao o tome da pomoć nije dolazila, da je to sve bilo dogovoreno, o Bosanskoj Posavini i tako dalje, te sve zavjere oko tih vaših ratnih akcija,
kao da se to nad tim činom želi sve obezvrijediti. Da, biti tako. Kao da ste vi bili neki igrači, nečije lutke s kojima je netko odozgo manipulirao. Pa problem je uvijek osnovni problem je da ne postoji dobra komunikacija između novinarstva i hrvatskih branitelja. A zašto je to tako? Je li zato što su novinari imuni na vaše priče ili zato što oni možda još uvijek, kao što neki kažu, ne vole što smo stvorili slobodu? Postoji više tih teorija. Jedna je upravo ta senzacija da kao kad god da je vijest, je dobra vijest, pa makar ona bila i negativna, pa možda nije i neki novinar dorastao svome zvanju. No međutim, postoji jedna priča, ja ću se kratko samo vratiti u 80. Da. Godine, sredinu 80. godina. Jedna riječ SANU, to je Srpska akademija nauka i umjetnosti u Beogradu, to su najpametnije glave onoga vremena koje su 85. mislim rekle ovako, mislimo da postoji ugroza Srba u Hrvatskoj i da bi trebalo po tom načinu nešto učiniti. Čak i novinari u Srbiji su rekli možda je ovo opasna jedna izjava, mogla bi dovesti do krvoprolića. Tu čitavu priču je podržao KOS, kontraobavještajna služba, 87. godine, koja je napravila nekoliko akcija, to su Štit, Labrador i sad ima ih jedno pet koje su izuzetno važne i ušli su sa svojih 650 agenata u sve pore hrvatskog društva, od kulture, školstva, obrazovanja, pa samim načinom i u politiku. Do 91. su svi oni, otkriveno je 300 i nešto agenata, tokom Domovinskog rata još jedno stotinjak, a nakon toga se postavlja pitanje što je sa onih 100 i nešto. Dovoljno je da imate jednoga agenta koji je na toj jednoj visokoj funkciji, koji može biti, karikiram, u novinarstvu, koji može biti u politici i morate znati, kad se radi strategija ratovanja, ona se radi na više djelovanja. Postoji rat, ali postoji i medijsko djelovanje i svi planovi koji se rade, rade se po činu kao što rade Izraelci i Amerikanci, kao što radi FBI i CIA, a to je 20-godišnji plan. Ako uzmete 91. To znači da nakon 20 godina tek je izašao prvi jedan plan, a to je da se medijski djeluje i da se obezvrijedi žrtva Domovinskog rata, da se obezvrijede općenito žrtve i taj način medijskog djelovanja, kako to da uvijek kada je proslava dana Vukovara, Knina ili bilo što druga, baš u tom trenutku mi imamo izjave nekih ljudi ili pojavljuju se filmovi propagandni koji obezvrijeđuju taj rat. U redu je obezvrijediti možda čak i Domovinski rat, imaju pravo na to, ali mora postojati način da se ne smije obezvrijediti žrtva. To je ono bitno i to medijsko djelovanje, danas zašto sam ja spomenuo SANU i KOS, ja nisam pobornik teorija zavjere, ali postoji način gdje je lako moguće reći da postoje određene struje kojima nije u interesu da ova Hrvatska postoji na jednim čvrstim temeljima, jer kad obezvrijedite žrtvu, ja ću se vratiti samo kratko na Isusa Krista, zamislite kad je on bio na križu i da smo obezvrijedili tu žrtvu, na čemu bi se danas temeljila naša vjera. Isto tako, kada obezvrijedite žrtvu Domovinskog rata, vi nemate temelj stvaranja jedne države i ne možete govoriti o nekome časnome obrambenome ratu i na taj način stvarate jedan veliki problem unutar Hrvatske. Poštovani slušatelji, ovo je program Radio Postaje Mir Međugorje, emisija Agape. Kao što čujete, razgovaramo s našim gostom Srećkom Karićem. Poslušat ćemo jednu domoljubnu pjesmu, a potom nastaviti naš razgovor. Budite i dalje uz nas. Ovo je naša zemlja. Roru strika u glave kamene, glas jurjem radovanom. Ovo je naša zemlja, zboru zlamenja od iskona, svi uzli u pleterin. Zvonu versi dum marina i marulov glas rebati. Ovo je naša zemlja. Ramon strika glave kamene, glas juje radovano. Ovo je naša zemlja. Zlamenja od iskona, svi uzli u pleteri. Hripjuše matorja, kao žanti vitri u cipresi. Škri
prodaje Hrvatsku. Uz Krista ruke ga li otmatili. Ljubi muži hrvatski ma, stanimo se. Naša zemlja užila vriju viki baštine sus u Salimu stivani ribjuše matonja kao šalti vitri u cipresi će gre brada Hrvatsku. Uz Krisle ruke ga li otmatili. Moli, moli, more, ljudi puntari, vrljivi muži Hrvatski ma. Poštovani slušatelji, ovaj program Radio Postaje Mir Međugorje, emisija Agape. U spomen na Vukovar, a danas je upravo taj dan, emitiramo emisiju u kojoj smo razgovarali s gospodinom Srećkom Karićem. Dobro je čuti uvijek iznova ono što se ne smije zaboraviti. Pa ostanite i dalje uz nas i poslušajte što smo tada još razgovarali. U jednoj emisiji također gdje smo imali temu branitelji, javio se jedan branitelj koji je otprilike ovako rekao: mislim da je važno kazati današnjim braniteljima da je rat završio, ali borba još uvijek nije završena. Tako je. Na neki način htio je reći da je branitelj uvijek branitelj, da nismo stavili točku na svoj borbeni put, danas se borimo za ideale, evo borite se vi. Tako za je. Promicanje nade, vjere, praštanja, govora o tim teškoćama koje ste prošli, jer imate pravo barem izgovoriti svoju patnju ako je drugi neće do kraja shvatiti. Evo kako danas vašim kolegama, braniteljima, zbilja reći borba se nastavlja, sada je rat na određenim drugim bojišnicama, borimo se za vrijednosti u društvu, borimo se za domovinu u kojoj mora biti pravda, u kojoj mora biti mali čovjek prepoznat, jer mislim da smo u svojoj biti svi mi pošli za takvu slobodu se boriti, a ne samo za nekakve granice koje ćemo zatvoriti, a da će unutra samo određeni ljudi se bogatiti, da će postojati tajkuni, a sirotinja tko pita za nju. Tako je. Uvijek jedno načelo osnivanja braniteljskih udruga je bilo upravo ovo što ste vi sada rekli. No međutim, kada se politika uvukla u te braniteljske udruge, koje možda u ono vrijeme i nisu bile dorasle toj politici,
jer na kraju krajeva ipak branitelj je branitelj, a nije političar, tada je došlo do određenih manipulacija, pa su se te braniteljske udruge malo i razjedinile, ali treba im samo jedna doza duhovnosti da bi se ponovo ujedinile i da budu na tragu ovome što ste vi rekli. Ono što je bitno, malo je jedna edukacija u kojoj mi svi to imamo kao narod, no međutim, evo, sa našom knjigom smo dotakli jedan samo dio tog kulturnog osvještenja, jer branitelj je žestok i u načinu govora i u djelovanju, a to intelektualnoj skupini ne može odgovarati, ne možete nastupati svijetu na takav način. Ako ste bili borac, bili ste borac i mogli ste i upotrijebiti psovke u nekim teškim trenucima, pa eto, ajde, Bog vam je vjerojatno i oprostio ako ste se pokajali, no međutim, djelovati sa takvom silom zapravo radite kontraefekt. Bitno je podići to na jednu kulturološku razinu gdje možete djelovati na način da to sve ukoričite, da govorite o tome svemu, ali da postoje jedni zdravi temelji iza toga svega i da ste upućeni u određene informacije da nije rekla kazala, nego da je to provjereno kao eto što smo mi radili u knjizi, da napravite istraživanje i kada istupite prema javnosti, da imate eto taj način govora i da znate zauzeti jedan dobar stav. I ono što je bitno svim tim braniteljima, da ne idemo u politiku, jer u politici dolazi do čina prozivanja, ko je kriv, ko nije, a branitelj je imao svoju ulogu, ona je završila sa ratom, a daljna je ta da mi trebamo djelovati bez prozivki, da trebamo dati samo čiste činjenice i posvjedočiti onome svemu što smo mi prošli. Ništa drugo mi ne moramo govoriti. Svako od nas je svjedok čitavog tog Domovinskog rata. Nas nema puno toliko branitelja. Da smo sve ove godine, da je sjeo jedan psiholog, psihijatar, jedan svećenik sa jedne strane stola i svaki branitelj sa druge strane stola i da je pola sata razgovarao sa svakim, mi bi danas imali istinu o Domovinskom ratu koja ne bi mogla biti izmanipulirana. Mi to možemo ponovo napraviti, nikada nije kasno i to je ono što je uloga branitelja i braniteljskih udruga i zbog toga treba postojati jedno jedinstvo koje smo imali 91. onu snagu vjere i duha koja nas je držala i opet je ta borba, ja možda čak ne volim ni reći borba jer ona je uvijek asocijacija na oružje, ali eto jedno djelovanje u tom duhu 91. onom sjetit se bez puške onog jedinstva i zajedništva i bratstva kojeg smo imali kao branitelji i da ponovo se udružimo kako bi postavili jedne zdrave temelje ove naše države i kako i ta politika bi onda izrasla u jednoj drugoj dimenziji i da se vidi da taj Domovinski rat je taj jedan zdravi temelj i da mi imamo puno toga za reći. A kažem, branitelje je potrebno samo malo educirati kroz, ne sve naravno, kažem, određene koje imaju za reći, malo samo to posložiti u određene okvire, jer ako uzmete i psihološki pristup, uvijek mora postojati okvir u kojem djelujete. Sve što izbija nazad postaje jedan nered i kada se to posloži, to može biti strahovito jaka jedna poruka. Evo, vi ste pošli u ovaj projekt koji ima prekrasan naziv Putevi vjere i nade. Da. Zbilja, vjera nam je potrebna, Papa proglašava i godinu vjere, želi nas iznova u vjeri i probuditi i učvrstiti. Pa evo, prije nego počnemo govoriti o tim putevima nade, mislim da je vrlo važna ova prva riječ, vjere. Što je za vas osobno vjera kao čovjeka u današnje vrijeme? Pa, zašto vi vjerujete? Ja vjerujem upravo zbog svog osobnog iskustva. Vjerujem u Boga, vjerujem u taj duh sveti zbog i Vilima koji je za jednoga svjetovnog čovjeka strahovito puno dao i koji se nikada nije odrekao Boga i to je iskazivao na jedan izuzetno nenametljiv način. Bio je jednostavno vodič nama svima i moram priznati da kroz Vilima sam puno toga naučio. Naime, to je čovjek koji je sa 15 godina razmišljao da ide u svećenike, ali eto, put ga je odveo na jedan drugi kraj. A opet, ja sam shvatio da i kroz svoje djetinjstvo i kroz teške to odrastanje, da mi je pomogla upravo ta moja vjera i da sve što, kada sam odabrao taj duh, taj jedan zdravi, to je vrlo jasno odvojiti dobro od zla, samo ako želite, da koliko sam rastao. Znači, biti sam na ulici i da ipak se događaju stvari čudesne, nije to naučna fantastika, bitno je da vam da dobijete tu providnost kroz koju možete shvatiti da vam se dobre stvari događaju. Meni je dana, naravno da sam išao i na nekim stramputicama, ali kad god sam dobio
taj dar, te providnosti, uvijek kad sam se vratio na taj put, sve je bilo glatko, pa i u najvećim traumama kroz rat, točno sam mogao prepoznati situacije u kojima će se dogoditi određene loše ili dobre stvari i prepustio sam se tome duhu i zbog toga sam danas među živima. Tako da meni to nije bilo teško, možda zbog toga što mi je čak i dano, samo sam trebao prepoznati i odlučiti se za taj put. Uz to, kada se odlučite, ja znam, evo opet laički reći, odlučio sam se na gitari za tu određenu žicu i onda sam odabrao i ljude koji su isto tako djeluju. Jednostavno je to kao magnet. Dogodio se Vilim, dogodilo se još puno tu ljudi i evo danas, kada smo krenuli, nazvali smo ovaj projekt Put vjere i nade, koji je krenuo kao promocija knjige tokom godine, znate, za mene, čovjeka koji je puno prošao i koji je puno grešan, grešni smo svi, ali eto, krećem samo od sebe, kada, evo i danas ste me i vi ugostili, kada svećenik da jedno povjerenje jednom čovjeku i da kaže, evo, možete doći u crkvi reći nekoliko riječi. To, ja znam da sam na putu dobra i znam da rastem i tu je taj duh i tu je ta vjera, samo može biti još veća, eto. Sigurno, vjerovati znači povremeno prihvaćati ono što mi razumski ne možemo shvatiti. Jasno. A danas živimo u vrijeme gdje ljudi žele sve vidjeti, sve probati, sve čuti svojim vlastitim ušima. I čini mi se kao da smo se, gospodine Kariću, malo odmakli od toga nadnaravnoga, od onoga što je neshvatljivo, što nadilazi naše moći i da trebamo svaki dan pomalo živjeti u toj stvarnosti. Da mi nemamo odgovore na sva pitanja ovdje na zemlji, da ne znamo rješavati neekonomske krize, da ne možemo upravljati ovim svijetom, bez obzira koliko se i sila i moćnici trudili oko toga. Ma jasno, bitno je da svaki čovjek prepozna koje je njegov okvir djelovanja i da tu da najveću moguću snagu i na ovim našim putovanjima često ljudi koji su nezadovoljni, koji još nisu smogli snage oprostiti, ulaze u politiku prozivanja, pa nije baš toliko na nama ljudima da se bavimo toliko politikom, trebamo se baviti svojim susjedom, trebamo se baviti svojom obitelji, a politiku prepustimo političarima, dobro je biti upućen, nego mi trebamo se duhovno razvijati, a to je upravo pomoć našoj zajednici i tu leži zapravo čitav taj početak od čega smo se mi odvojili, no međutim isto tako je bitno i to medijsko djelovanje, te senzacije i što se tiče i filmova. Naučili smo da uvijek kažu nema Boga, diti je nije ti se objavio. Kako mi se nije objavio, bitno je da evo kroz moje svjedočanstvo, kroz svjedočanstvo Vilima što smo prošli, to su Božja čuda. No međutim, Bog je pravedan, Bog djeluje na način koji je prilagođen u našem oku i našem umu. Pa ako bi nam sad to bila naučna fantastika, pitanje je kako bismo to prihvatili i čuda se događaju, samo su ona u granicama našega vjerovanja. Ja znam da i kroz mene se to dogodilo preživjeti, ono što sam preživio, to je jedno čudo. Samo morate se izdići iznad toga, pogledati to sa jedne visine da biste mogli donijeti taj zaključak. I znati čudo prepoznati. Apsolutno, da. Isus nije uzaludno govorio, imaju oči, a ne vide, imaju uši, a ne čuju. I meni je trebalo, to je sve proces, jedan dugačak. Ali eto, ja ne kažem, nisam u ulozi propovjednika, ja sam tu zapravo ponizan i eto, doslovno, taj put je došao da ja danas govorim. Mada sam uvijek bježao od toga, uvijek volio sam biti negdje u sjeni nečega i djelovati, a što manje pričati, na kraju, evo, tu sam sa vama. Da, ali očito čudno, je ali i vaša i Božja odluka da bude drugačija. A vjerojatno. Ovdje u vašem programu Puta vjere i nade stoji kako ćete se vi zalagati da se nađe temelj ljubavi u Bogu i da zapravo iz te žrtve i križnog puta možemo biti bliže čovjeku i Bogu. Na koji način to postići? Naš put vjere i nade, projekt, je došao eto opet sasvim slučajno u navodnicima, jer nakon promocija knjige ljudi su dolazili, ravnatelji škola, čak i župnici, gradonačelnici, načelnici, rekli su, dečki, ovome treba malo opširnije govoriti, vi imate puno toga za reći, ovo je jedna strašna priča o kojoj treba govoriti, no međutim, onda to više nije promocija knjige. Tako da smo jednostavno došli do projekta koji, eto, kažem, Put vjere i nade je došao, jer poruka knjige je kako nikada u životu ne smijemo izgubiti vjeru i nadu, bez obzira na sve patnje koje nas našle.
Tako smo napravili program koji smo odlučili ponuditi Ministarstvu obrazovanja da možemo djelovati u školama prema mladima, koji je malo, ja bih nazvao, mekaniji, koji tu žrtvu ipak... Je li taj program prošao? Za sada čekamo potvrdu, poslan je zahtjev, vjerojatno ćemo od jeseni početi djelovati. Bitna je ta potvrda, onda je do svakog ravnatelja škole hoće li nas pozvati ili neće. Tako da, mi već smo sada odradili nekoliko škola kao, ajmo reći, jedan pilot projekt i naravno da su svi zadovoljni time i eto, mislim da će tu krenuti ta priča. Napravili smo tribinu koju smo opet u dva dijela razdvojili, a to je jedan vojno-strateški dio i opet jedan dio koji smo stavili duhovnu dimenziju. A opet ono gdje je nama najdraže, a to je da je nas prigrlila crkva i da nam je otvorila svoja vrata. Evo, iza nas stoji Zadarska nadbiskupija koja nas gura i podržava, to je opet velika stvar. I onda tu smo opet odvojili iz knjige i iz tog projekta to jedno samo naglasak na duhovnoj dimenziji, to svjedočanstvo u kojem, kako iste najveće patnje, zapravo postoji jedna velika dimenzija, odnosno duha i vjera. Da. Zar ne bi bilo moguće da, recimo, ministarstvo službeno vas ovlasti da promovirate istinu o Domovinskom ratu i da imate zato i određeni honorar? Kako se uopće financirate i tko vas može pomoći? Dobro i to vrijedno kazati našim slušateljima koji nas Absolutno. Slušaju i po domovini i širom svijeta. Pa gledajte, mi se suočavamo zapravo i Vilim i ja i još postoji nekoliko ljudi iza nas koji to guraju. Postoji veliki problem što se tiče financiranja. Knjiga košta 50 kuna. Mi kad sad izračunamo sve naše troškove, mi dođemo do nekih 35-40 kuna troškova, ostane nam 10 kuna po knjizi i sada djelovati spavanje, putovanja, općenito i nekakva reklama, tiskanje plakata i slično. Projekt je održiv, ponekad nešto i ostane iz mjeseca u mjesec, mi ulažemo u to da se štampaju i nove knjige. No međutim, naravno da tražimo i sponzore, naravno da tražimo i donatore. Crkva nam je već nekoliko puta i biskup Mile Bogović nam je dao jednu stvarno dobru donaciju koja nam je pomogla, inače bi možda čak ta priča i stala. No međutim, kažem, troškovi su veliki, ali evo, uz tu neku Božju pomoć mi uvijek kad dođemo pred zid, otvore nam se nova mala vrata kroz koja prođemo. A što se tiče škola, teško je sad tu, kažem vam, trenutačno struja u Hrvatskoj, uopće nemamo predmet da bi bilo, znači, 12 sati o Domovinskom ratu. Mi možemo djelovati izvan, kao izvanškolska aktivnost, od nekoliko sati predavanje. A kako to financirati, to će ići kroz neke natječaje koje bi nam mogli pomoći određeni ljudi. Neki programe napraviti, projekte. Tako je, da bi mi ipak mogli, jer evo, meni nije problem sjesti u auto i napraviti trošak od Zagreba do Ogulina, recimo, ali doći u Imotski ili ovdje k vama i vratiti se nazad, to je nekoliko tisuća kuna, ja to moram financirati iz svog džepa, nije prigodno u školi prodavati knjige, jer to onda došli smo u čin čiste marketinga i prodaje. To nije onda u redu ni prema toj djeci, jer mi zapravo trebamo prenositi poruku. Imamo neke naznake kako bi to trebalo izgledati. Rektorica Dijana Vican, koja je inače bila tajnica u ministarstvu obrazovanja, je pružila nam veliku podršku. Ona zna već te neke šprance kako djelovati i rekla je da će nam pružiti podršku, jer tu mi imamo jedno neznanje. Ipak možda samo zbog šprance bi mogao projekt propasti. Tako da guramo u tome smjeru, vidit ćemo opet kako, što će to donijeti. Za sada ovo ostalo, tribinu i evo svjedočanstvo. Da, uspijevate. Uspijevamo nekako to zakrpati, ali što se tiče sponzorstva, kada sam išao prema nekim sponzorima koji eto i sami kažu da su veliki Hrvati i tako da treba gurati tu čitavu priču, nismo naišli na razumijevanje. Možda je tako i bolje, jer kad se pojavi netko, pojavit će se pravi, tako da će nam moći pomoći. Ali evo, kažem, eto, kroz tu prodaju, svako ko kupi knjigu je ono doslovno kupio knjigu ne za sebe da mi zaradimo, nego za projekt i dao je nešto da ostalo staštine. Evo, vjerujem zato da na mnogim mjestima slušaju ovu emisiju naši slušatelji, pa i oni koji bi vas mogli pozvati na svjedočanstvo, da, ne samo u domovini, nego i po svijetu, pa sigurno vas preporučamo. Ovdje u vašem programu piše sljedeće, baš ću pročitati. Pozivamo na beskompromisno obraćanje i promjene kroz potpuno otvoreno srce prema svakom čovjeku, pa i najgorem neprijatelju i mučitelju. Tako je. Isus kaže, ljubite svoje neprijatelje. Tako je. To je nekako zgodno izgovoriti, premda i tu malo zastaje u srcu.
Kako danas čovjeku koji je doživio takva zvjerstva od strane čovjeka, mučenja po logorima, izrabljivanja, istrpljivanja, glad, tuču, čak amputiranje organa, kako oprostiti, kako zavoljeti iznova tog zločinca vlastite sudbine? Ono što uvijek se ja vratim na Isusa Krista i na križ, i sada sjetite se samo zadnjih riječi, oprosti im oče jer ne znaju što čine, da Isus nije ništa izgovorio za svo svog djelovanja, da je samo to izgovorio, tu je jedan temelj naše vjere. I kada ako gledamo stvar oprosta kao kršćanin, onda tu nema velike dileme. Ako nam je to usađeno, mnogima nije, ali onima koji je znaju o čemu se ovdje priča. Čin oprosta možemo čak staviti ulogu sebe kao sebično ja, iako to nije u duhu vjere, ali ako i krenemo od te postavke, opet dobro, da to je moć samo izlječenja, oprost je jedna poniznost. Znači, neprijatelj koji te je maksimalno ponizio i ti još ideš još niže dolje prema podu i taj čin oprosta je toliko snažan, a tu čuči temelj naše vjere. Kada je to Isus i rekao, oprosti im oče jer ne znaju što čine, onako golo nije imao ni onu krpu, majka ga je gledala takoga golog, on je još nije se sjetio sebe ni svoje muke, nego se sjetio neprijatelja i zamolio je oca da im oprosti. Kažem, tu je temelj naše vjere i onda nije problem vjerniku, bez obzira na njegovu patnju, smoći snage i oprostiti. I kod mene i kod Vilima je taj oprost trajao kroz jedan put. Mi smo bili u činu osvete određeni period i shvatili smo di nas to dovodi, da taj čin mržnje je dovodio do toga da smo upadali sve u više u jedan glib i da smo i oboljeli od tog PTSP-a i da se svašta tu izdogađalo, da sam ja osobno, Vilim, nije nikad došao do te faze, da sam uzimao i određene medikamente i slično nakon mog teškog ranjavanja i dalje sam bio u činu osvete. No međutim, ono što se dogodilo kod Vilima nakon što smo istraživali čitavu priču, kad je napisao knjigu, mi smo odlazili u Srbiju kako bi se našli sa određenim ljudima koji su htjeli posvjedočiti bivšim pripadnicima JNA, čak i pripadnicima Šešeljovog odreda, koji su imali u sebi, ne možemo reći da su svi tamo, oni jesu agresor, ali treba odvojiti agresiju od zločina, što su oni htjeli, pa su htjeli pokazati ko je tu bio ko po hijerarhiji djelovanja. I onda je Vilim došao do svog mučitelja Belgije, kojega u jednoj kući rezao, palio, tukao. Došao je do njega i prije toga mi je rekao u Hrvatskoj, čuj, ja ne znam što ću učiniti kad dođem do tog čovjeka. Možda ću mu skočiti za vrat i to će biti kraj. No, međutim, kad je došao do njega, samo se nasmijao i rekao, ja ovom čovjeku opraštam i idem spavati, jer nisam spavao 15 godina. Taj čin oprosta, kažem, uvijek možemo gledati sebično, ali u tom trenutku je rasterećenje jedno ogromno i da je čovjek kada je smogao snage oprostiti da taj život može ići dalje, jer do toga smo u jednom sivilu, u jednom bunaru. Ja isto osobno imam jedno iskustvo, naime ja sam u Budvi sreo čovjeka koji je doslovno pucao u mene u toj akciji UNA 95. Ja sam bio jedini koji je imao crveni križ, jedini sam bio od saniteta i taj čovjek nije znao otkud ja dolazim i to je eto jedna ta situacija. Kako ste otkrili da je on taj? On je jednostavno počeo pričati, bio je jedan rođendan u kojem smo mi dotakli temu, ali ja sam bio dosta šutljiv u toj čitavoj priči. Pa smo se dotakli rata u Hrvatskoj i taj čovjek je isto rekao da traži snage da im se oprosti što su radili. No međutim, rekao je najveće da mu se dogodila situacija da su pucali u čovjeka koji je zapravo spašavao u akciji UNA 95. Da iza jedne kuće se pojavio jedan medicinar kojeg su oni dobro zrešetali, a to sam zapravo bio ja sam bio jedini. To je isto jedno čudesno događanje. Kako ste vi tada reagirali? Ne, nisam ja ništa izgovorio, jednostavno evo sad ja mogu vama pokazati rukom, isto kako je Vilim napravio, mada je ovo bilo prije toga što je Vilim učinio prije te knjige, napravio sam jednostavno i rekao sam ja ti opraštam. Način na koji je čovjek to izgovarao, vidio sam da se kaje. Kada sam došao doma, isto tako sam rekao idem se sad dobro naspavati. Konačno je sišao taj teret s mene, jer u trenutku dok je on to sve pričao, sva ona moja muka, kad se sjetim onih svojih kolica, kad sjetim svojih prijatelja, onih suboraca u nekoliko sati koji od 150 ljudi, 70 nas je izašlo, kad se sjetim Vilima, kad se sjetim sve te muke i uništenog svoga života, sveo sam u jednu točku u tog čovjeka
i da sam smogao snage oprostiti to rasterećenje, ja vam to ne mogu objasniti koji je to jedan blagoslov zapravo dati. I nakon toga kada sam došao kući, kada sam, to je opet kažem bio jedan proces dok tog iskašljavanja, i danas sam ovdje čist i mogu sa sigurnošću reći isto kao i Vilim, kojemu je i brat ubijen u Petrinji i teško mučen, prvo jer je bio ranjen, pa je teško mučen pa su ga ubili. Smogao je snage oprostiti mučiteljima njegovog brata i ubojicama. Smogao je snage oprostiti svim svojim mučiteljima, i njegova majka, Vilimova majka, je smogla snage oprostiti. I ta snaga oprosta je zapravo jedna snaga, kažem, temelj naše vjere, i svaki kršćanin to mora prepoznati. Da, ona sigurno oslobađa. Apsolutno, to ja sam vidio na sebi i vidio sam na Vilimu i vidio sam koliko smo bolji ljudi zbog toga. Teško je, branitelji dolaze do nas. Dolaze i ljudi koji su prošli manje patnje u životu, oni nemaju snage oprostiti. No međutim, kada smo išli u istraživanje te silovane žene, udovice, majke poginulih, ti ljudi koji su bili u logorima, oni ne mrze, oni nemaju više potrebu se osvećivati, mole se za te svoje neprijatelje. Jednostavno im je dano da daju tu poruku da čin oprosta je veliki, da je to jedini način da mi možemo dalje. I tu je ta jedna snaga koja je snažna, a kažem, na tim našim putevima dolaze ljudi koji su, eto, kažu, ja sam bio u tom području, ali ja sam otišao negdje drugdje, u Zagrebu sam, ja nemam snage oprostiti, ja da sad dođem do nekoga, ja bi njemu vjerojatno možda oduzeo život. I onda ja kažem u tome trenutku, pa dobro, hoćete da vam dovedem neke svjedoke, ja osobno, da niste pročitali ovu knjigu, u koje, što je Vilim, mene se ne spominje u knjizi, kakvu je muku čovjek prošao, i on vam govori o oprostu, a vi koji ste samo otišli iz svoje kuće, naravno da je i vaša patnja velika, vi niste smogli snage oprostiti i dalje dajete poruku svojoj djeci da vi nemate to snage, prenosite tu mržnju, genezu grijeha zapravo prenosite na svoju djecu. Evo još jedno kratko što nam se dogodilo u Njemačkoj. Jedan branitelj koji je stradao u blizini Vukovara i bio je u logoru i teško je ranjen, on je otišao u Njemačku i kaže ovako, nakon naše priče, došao je, sav se tresao i plakao je gotovo i rekao je, dečki, sad shvaćam u čemu je bit ovog mog neoprosta. Ja imam dvoje djece, prenio sam toliku mržnju na njih da oni kad vide danas Srbina ili nešto, bojim se da će mu nešto naža učiniti, da će završiti u zatvoru. Tu svoju mržnju sam prenio na njih, a ta djeca su ju pojačala kako bi svome ocu dali tu obol, i shvatio sam što sam napravio. Volio bi da ta djeca to nemaju u sebi. Kako da krenem? Kako da ja sad smognem snage? I shvatio je da je pogriješio u tome svemu i rekao je, jednostavno ovo što sam danas pročitao, definitivno se želim okrenuti i daću svoje djeci da pokušamo to oprostiti. Čin oprosta je jedan dugoročni proces. Makar ga ne oprostili čitav život, bitno je da uđemo, kao u crkvu, kada uđemo već smo napravili veliki korak. A koliko će on trajati, to je opet sve u našem predanju, duhu i vjeri, koliko ćemo mi brzo se izvući. Jeste li uspjeli možda u tim vašim istraživanjima pronaći ljudi, svjedoka, agresora koji su se kajali za svoje počinjene zločine i grijehe? Ima li tih pokajničkih priča? Nažalost, oni koji su učinili zločine u našem istraživanju dok smo bili u Srbiji, jedan od njih je umro u zatvoru jer je osuđen u beogradskom procesu za zločine. Rekao je jednome, do jednog svjedoka do kojeg smo došli, taj svjedok mu je rekao, pa pokaj se, bit će ti lakše, umireš. Čovjek je imao rak, pustili su ga kući iz zatvora da umre u kući, on je rekao, ne, ne kajem se za ništa, da mogu, još bi to tri puta jače ponovio. Kada smo došli do još nekih ljudi koji su sve to činili, jednostavno u njima, ti ljudi koji su nas doveli, koji su imali, ti Srbi koji su imali pravoslavlje u sebi i koji su se ispričavali za njih što su učinili, rekli su, nisu oni dostojni ovoga vašega, vjerujte mi, da bi samo načinili još više problema i njima i nama. Zločin koji se učinio, morate znati, i sami ste bili svjedok vjerojatno kao svećenik, da kada vas obuzme zlo, vi se opredijelite za dobro i za zlo, zlo ostaje u vama. Teško je to iskašati ako iza sebe imate 20 uništenih života koje ste učinili pištoljem, nožem ili bilo što, govorim konkretno o Vukovaru, i da sad se vi pokajete. To bi bila jedna velika stvar, no nažalost
Ti ljudi koji su to činili, činili su svjesno, oni su se odlučili za zlo i oni danas djeluju na taj način. Dakle, ja sam sve ovo pratio Vilima u čitavim tim pričama, čak sam išao s njim jednom tamo. Vilim je svjedočio protiv Šešelja, Dukmanovića, Karadžića, Miloševića. I sa Šešeljom možete čak pronaći na YouTube-u da upišete Vilim Karlović, postoji cijelo svjedočenje. Ne znam kako se zapravo taj snimak uopće našao, to je ja mislim jedno 13 dijelova po 10 minuta. Vidjet ćete cijelu tu čitavu priču. Pa je Šešelj rekao, gospodine Karloviću, je li kako on malo tako govorili, nisam našao ni jednu mrlju na vašu čime bi vas mogao ovdje optužiti za ono što vi svjedočite. Tu je pokazatelj jedne iskrenosti kod Vilima u Hagu koja je dovela do toga da ipak te optužnice su dobile jednu jačinu. No međutim, Vilim osim Haga je svjedočio u beogradskom procesu u korist dvojce Šešeljevih četnika. Ovo zvuči jako kontroverzno, no međutim, čin toga je, ta dva Šešeljeva četnika se zovu Mare i Kinez, oni su spasili Vilima iz kuće gdje je bio mučen, a i nakon toga te Mare i Kine su pomogli da se zaštite hrvatske obitelji nakon pada Vukovara. Isto tako prijavili su na Veleprometu i Ovčari što se sve događa vojnom vrhu i nakon toga više se nisu činili zločini. No međutim, i taj Mare i Kine su osuđeni za zločine, a osudio ih je jedan Štuka koji je zapravo činio strahovite zločine na Ovčari, a taj Štuka je pokajnik i on je zaštićeni svjedok i ne zna se ništa o njemu. Tako da to je sad ona jedna druga priča unutar same Srbije gdje vlada, gdje su vladale dvije struje, a to je da se ne okrivi vrh JNA koji je koordinirao čitavu akciju i koji je zapravo dao dozvolu da se čine zločini, a dopustili su i nekim ljudima iz Šešeljevog odreda i teritorijalcima da čine, a oni su to mogli spriječiti, a nisu, a kako bi mogli zapravo osuditi, sebe izdvojiti da oni to nisu radili, kako ne bi danas Šešelj je bio poprilično opasan u onom trenutku za Miloševića. I tu su se vodile jedne borbe, tako da eto, čitava ta priča, Vilim je bio tu jedan veliki svjedok i u ulozi u obrani i u tužiteljstvu. Eto, to je njegova jedna priča. Evo, polako ćemo privoditi razgovor kraju, premda još imam nekoliko stvari za upitati. Vi pozivate na duhovnu obnovu, izlječenje domovine, ali kroz molitvu, post i žrtvu. Apsolutno. Bili smo suorganizator u Ogulinskim oštarijama prije nekoliko tjedana. To je jedna od sad prvih duhovnih obnova za branitelje. Bilo je jedno 300-400 branitelja. Ne znamo točan broj jer su neki dolazili i odlazili. To je trajalo petak, subotu, nedjelju. Vrlo je bitno, branitelji su malo maknuli se od vjere, a imali su tu vjeru 91. sa tim krunicama oko vrata i sa zajedničkim molitvama s kojima smo išli u te bitke. I bitna je ta ponovo duhovna dimenzija. Psiholog i psihijatar mogu napraviti jednu stvar. Svećenik će uvijek reći kada dođe branitelj i kaže možda sam čak i opsjednut, u meni jedno zlo koje ne mogu iskašati. Svećenik će uvijek reći jeste li možda posjetili doktora, psihologa i psihijatra, pa probajte s njim, pa se onda obratite meni, djelovat ćemo zajedno. No međutim, obrnuti slijed nije tako dobar, pa psiholozi i psihijatri uvijek kažu da možda ne gledaju tu duhovnu dimenziju, pa ga branitelj mora sam pronaći, jer uvijek psiholog i psihijatar isključivo idu medikamenti sa znanstvenog stajališta, što je njihova domena. No međutim, kažem, branitelj mora sam pronaći duhovnu dimenziju, jer tada taj spoj spoznanja zapravo može doći do izlječenja. I vrlo je bitno zato prenijeti ovu poruku koju mi prenosimo od tog jednog zajedništva, jer kad se mi svi skupimo u toj našoj zajedničkoj muci, onda i bodrimo jedni druge i nalazimo način razumijevanja iz kojeg može proizniknuti jedno svjetlo. Ta čitava naša muka koja je beskonačna, skoro kolika je težina, mi možemo smoći snage kroz tu vjeru, kroz nadu, kroz oprost i da ostavimo našim naraštajima tu jednu duhovnu dimenziju, da pokažemo taj jedan časnu priču koju mi nosimo, da iza toga postoji svjetlost. Eto. I može se naći nada. Apsolutno, apsolutno. I evo, na tragu smo toga. Nažalost, neću reći da smo sami. Imamo podršku, još to nije opalilo, kako se kaže. Možda tako i treba, put je dug. Vi to jako dobro znate u svome djelovanju koliko to traje, ali eto, bitno je treba da smo na pravu. Treba biti ustrajan i uporan. Slažem se. Evo,
Srećko, je li možda nešto ostalo što ste htjeli još kazati, budući da sigurno nas mnogi slušaju, što govorite na svjedočanstvima, u predavanjima, na tribini, možda da nešto nismo dotakli, slobodno sada, evo, recite i braniteljima, i slušateljima, i članovima obitelji, i poginulih, i onih koji i danas trpe posljedice ranjavanja i raznih teškoća na psihičkom području od rata. Pa evo, puno smo zapravo rekli, jer postavili ste mi i dobra pitanja i dobro ste me vodili, ali eto, taj zaključak je da nam ponovno treba ta jedna duhovna obnova, jedno ponovno zajedništvo kako bismo se mi prvenstveno izliječili, a domovinu čine narod, a ne granice, i kroz to je srce naše domovine, taj narod i onaj pogotovo koji je prošao sve te muke, i da to zajedništvo kroz vjeru i podršku tim braniteljima, da ih uzdugnemo na jedan častan način, a ne da zaboravimo naše heroje, da na taj način možemo izliječiti i sebe i da možemo danas sigurno onda govoriti i o Europskoj uniji i da možemo parirati nekim vrlo velikim igračima. Dok god mi sami sebe prozivamo da smo krivi za ovo, za ono, i dok je razjedinjenje između nas, nema nama dalje naprijed. Definitivno postoji samo mogućnost vjere u tome svemu, jer evo samo kratko ću za kraj reći, i Papa je u vrijeme dok smo ratovali pozvao na post, na službeni post i na jednu molitvu. To je milijardu i nešto ljudi je molilo, i često čak i neki naši generali su rekli, ma mi nismo imali šanse dobiti ovaj rat. No međutim, kada je samo ta duhovna dimenzija i ta molitva nas je zapravo spasila. S tim se slažu mnogi branitelji, i kažem, bitno je opet naći se u vjeri, i onaj koji nije toliko u crkvi, bitno je vjerovati u taj Duh Sveti, da postoji taj jedan častan način da se uzdignemo iznad ove politike, a i onda i ta politika može djelovati u duhu, pa možemo onda svi zajedno ići naprijed. Eto, to je poruka. Neka bude tako, uz pomoć Božju. Dragi slušatelji, ja ću reći i vama da ovaj projekt i gospodina Srećka Karlovića, Srećka Karića i Vilima Karlovića podržavaju i hrvatski biskupi, osobito Zadarska nadbiskupija, biskup Gospićko-Senjski, Mile Bogović, biskup iz Siska, Vlado Košić, brojni ljudi iz župa, svetišta, intelektualci, branitelji, popularni sportaši i tako dalje, da ih sada sve ne nabrajamo jer dugi je popis. Budite i vi od onih koji će svojom molitvom, svojim dobrim savjetom, lijepom riječju za sve one koji trpe i danas, da nikada ne budemo od onih da ćemo nešto izgovoriti, da povrijedimo i sablaznimo one koji su zbilja puno darovali za našu slobodu, za svakoga od nas. Vama, Srećko, želim uistinu da vaš ovaj projekt vjere i nade ide dalje, budite ustrajni, sigurno ćete naići negdje na nerazumijevanje, bit će tu i onih koji će htjeti obezvrijediti ono što vi činite. Budite snažni u duhu. Je, to nam definitivno treba. I evo ovim sad za kraj nekoliko riječi htio bih pozvati. Mi smo uvijek otvoreni za sva gostovanja, i za škole, i što se tiče župa, i samih gradova. Pozovite nas. Nije bitno koliko će ljudi doći. Dajte da idemo gdje u tajnju zajedništvo. Gdje se mogu javiti, možda samo neku široku adresu? Postoji internet stranica willingbook.com. Na kojoj, eto, postoji mail, za početak je najbolje tako, poslati, eto, zamolbu. Mi uvijek bit ćemo ovdje u Hercegovini. Evo, fra Mario, vama želim zahvaliti samim ovim činom što ste me pozvali, ste otvorili vrata, i znam da volio bi, evo, tek sam sad prvi puta u Hercegovini, jučer sam imao u Grabovici, pardon, prekjučer u Grabovici svjedočanstvo, tako da se nadam da ćemo biti ponovo ovdje pozvani. U Livnu smo za dan Svete Ane, za proslavu Svete Ane, pa eto, nadam se da će biti još toga. Uvijek, eto, pozovite nas, bit će nam drago da se odazovemo. Sigurno će biti povod i ova emisija, ljudi će čuti i nadam se da će imati i za vas i vremena, ali prije svega mislim da taj poziv vama ne znači puno, nego prije svega onima koji žele vas čuti. Stoji grad pod kišom čelika, ognja i smrti, gdje paklena sila svoj zadnji ples vrti. Stoji grad. Dragi slušatelji, uz spomen na slavne naše heroje, branitelje, na Vukovar,
stigo smo do kraja emisije Agape. Na današnji dan, evo, htjeli smo i mi biti dio priče o gradu koji je puno više od jednoga grada. O Vukovaru smo govorili, o obrani, o praštanju, o milosrđu. Drago nam je da ste i ovog puta bili s nama u emisiji Agape. I za kraj jedna napomena. Budući da je u sljedeći petak 25. studenoga, a to je dan i rođendan naše radiopostaje Mir Međugorje, tada nećemo imati emisiju Agape u ovakvom obliku. Biće jedan potpuno drugačiji slavljenički program. Bićete, vjerujem, i tada uz nas u našem rođendanskom slavlju. Zajedno ćemo se veseliti ovom radiju koji nas tako često uveseljava i ohrabruje. Pa eto, čujemo se i idućeg petka u drugačijem formatu. Ovog puta svima vama hvala, a urednik i voditelj ove emisije bio je fra Mario Knezović. Do slušanja, mir vam i dobro.